Dragi prijatelji i svi koji nas prate, pogotovo oni koji su u izolaciji, imam potrebu dati vam neke savjete kako prevenirati nervozu i strah koju zasigurno imate, imamo svi skupa, u snagu i priliku za rast. I ono što želim vrlo odgovorno naglasiti je da struka liječnika, svi koji su u sada sustavu pomaganja mnogih bolesnika, da im na ovaj način pomognemo, damo podršku. Kako? Da prvo pomognemo sebi kako bi im dali manje posla. Dakle, moramo se vrlo odgovorno ponašati kako bi našim liječnicima pomogli da oni, a i naravno bolesnici, što prije odrade maksimalno kvalitetno svoj posao i da sve ovo što brže zajedno prođe. Dakle, ja bih voljela sad vama, ako jeste u samoizolaciji, reći da je ovo vama savršena prilika za rad na sebi. Dajte malo razmislite. Dakle, nemate vremena, moram žuriti, ne stignem, moram zbog djece, moram zbog posla, moram zbog muža. To je bilo do jučer. Sada, odjednom se sve stišava, kao da se sve usporilo i zatvorilo oko vas. Sada imate savršeno vrijeme i priliku da upoznate ne samo ljude najbliže oko sebe, nego i samoga sebe. Jer zapravo ovu situaciju ne možemo promijeniti. Ono jedino što možemo promijeniti je stav prema toj situaciji, pogled prema toj situaciji, a to možemo ako počnemo mijenjati sebe. Ne postoji neki gumb ili neka formula ili neki napitak koji ću ja sad vama reći, nego postoji za početak motivacija i želja da zaista počnemo svakim danom malo po malo raditi, upoznavati i mijenjati sebe. Zapravo želimo evoluirati, želimo biti bolji. To je jedino što je potrebno za početak. I tako ćemo svi zajedno kao jedna obitelj izrasti iz ove teže situacije kao bolji ljudi, kao samosvjesniji ljudi i sigurna sam da će nam na kraju puno toga dobroga donijeti, a da ne govorim koliko će dobro donijeti prirodi. Dakle, ovako, kako sad konkretno taj jedan komprimirani osjećaj u tijelu polagano preokretati u dobro za sebe? Prvo, kao što sam rekla, moramo prihvatiti situaciju. Dakle, ako se osjećate i ako se ulovite da pišete poruke, ne mogu više izdržati ovdje, grozno, katastrofa, ovo je jedan kaos, dobro, to je nešto što proizvodite iz sebe kao istinu. Međutim, to su relativno negativne misli koje vas i dalje još jače komprimiraju. Znači, pokušajte vidjeti u tome nešto drugo osim konkretne situacije. Vidjeti u tome priliku da se približite svojoj obitelji i vidjeti i organizirati svoje obiteljske odnose kao nikada do sada. I to možete početi sa ovako nekim konkretnim pitanjima koje ću vas ja sada pitati. Jeste spremni? Evo ovako. Što sada misliš? Zašto me sada slušate? Zašto sada svoje dragocjeno vrijeme, minute koje se ne mogu odvrtiti u vašem životu, jer vrijeme curi, zašto trošite baš sada da mene slušate? Što osjećate sada? Kako se osjećate u svome tijelu? Dakle, to su ključna pitanja za promjenu, da ne samo prihvatite ovu situaciju, nego da iz nje izvučete najbolje za sebe i da zaista, ono što ponavljam, promijenite perspektivu. Perspektiva u kojoj se mi nalazimo najčešće je vezana za mentalne aktivnosti i jako brze obrtaje. Dakle, koliko tisuća misli u danu imamo koje su najčešće opterećujuće i negativne. E sada, naše tijelo pri tome jako pati. Ajmo sada, u situaciji kada imamo konačno vremena, dati fokus na tijelo. I kako ćemo dati fokus na tijelo i ono što osjećamo u tijelu i ono koliko smo aktivni sa tijelom,
to će nam pomoći da perspektivu svog života promijenimo. Zapravo je sve jako jednostavno. To su prirodni procesi i ne govorim vam ništa što ne može svako od vas kod kuće napraviti. Ja ne kažem da to moraju biti jako intenzivne vježbe, da pače. To mogu biti mikro pokreti, jedva vidljivi. Samo je stvar da si to dozvolite. Dakle, to je prvo. Kako možemo pretvoriti negativnu nervozu i strah u nekakvu postepenu snagu i priliku za rast. Drugo što je jako bitno je da osvijestite kada nešto radite kroz dan, i to su sitnice nekakve, da li to što vi sada činite djeluje u harmoniji sa vašim srcem i emocijama ili radite u konfliktu nešto zato što je to neko vaše uvjerenje, zato što okolina to od vas očekuje, zato što ste jednostavno tako na autopilotu. Ajde sada, kada stvarno se sve malo stišalo, osvijestite svako vaše djelo od odlaska u dućan, ne znam, kuhanja ručka, popravljanja ograde, bilo čega. Osvijestite da li taj čas, to što radite, ide u rezonanci i u harmoniji sa unutrašnjim vašim potrebama. Jer ako je, onda je to super i radite na svojem rastu i razvoju. A ako se oslanjate isključivo na rezultat, ne, ovo me sad muči, ali teško mi je sad ovo raditi, ali jedva čekam za 2-3 mjeseca će biti dobar rezultat, onda u ovoj vrlo stresnoj situaciji to možda nije najbolji put, nego trebate svako dijelo vašeg puta do cilja osvijestiti kao nešto što je dobro i u harmoniji za vaše biće. Evo, dat ću primjer trčanja. Dakle, za mene osobno trčanje je konflikt meni. Zašto? Zato što jednostavno nisam naučena na takvu vrstu intenziteta. Ja to jako poštujem. Ali jednostavno to nije u harmoniji sa mnom. Ja ću rađe hodati u prirodi. Međutim, neću zbog toga osuđivati nekog drugog koji trči, kojemu je baš možda trčanje savršena harmonija sa njegovim unutarnjim bićem. Samo se osvijestite da li je to trčanje u recimo sat vremena užasno puno muke, baš da se prebacite preko najmanjeg atoma energije koju tijelo ima i onda poslije toga ste zadovoljni jer ste pobijedili samog sebe, pa ste zapravo u konstantnom katabolizmu i razgradnji samoga sebe, što ne bi bilo dobro, ili vi zaista trčite tempom gdje vi svakim korakom uživate. Ako je to tako, onda je to dobro. Dakle, osvijestite taj balans unutar svakog dijela kojeg imate. Sada je savršena prilika da se pitate, a koje da ja vježbe radim kod kuće? Dakle, mi sa našom filozofijom jako puno možemo pomoći, ali samo ću vam reći jednu riječ. Sve vježbe koje otvaraju vaše tijelo su savršene za ovaj trenutak. Jer gledajte sad mene, ja imam otvoreni stav. I ja iz otvorenog stava sigurno vama dajem informaciju koja će ući dublje u vaš mental i bolje ćete me slušati. Da ja pričam ovako i sve ovo što sam ja rekla nema toliku snagu, jel' tako? Osim toga, kad sam ja uspravna, kad ja sjajim i kad pričam iz svoje vjere, to djeluje na vas i vi ćete sa svojim stavom sada, slušajući me možda, otvoriti se, spustiti ramena, prodisati, motivirati se. Znači, ajmo biti motivatori jedni drugima. Vježbajte vježbe koje vas otvaraju i fokusirajte se na faze otvaranja tijela. Zašto? Zato što strah i nervoza i stres komprimiraju i zatvaraju tijelo. I za kraj, ajmo napraviti jedno testiranje. Dakle, ja ću vam postaviti neka pitanja, ili ih zapišite ili ih zapamtite i što iskrenije na njih odgovorite. Prvo pitanje. Pokušajte se sjesti negdje ugodno i brojite u jednoj minuti koliko ćete puta udahnuti. Dakle, nemojte sad misliti, aha, moram duboko disat, moram ovako, moram onako. Nemojte mentalom to raditi. Nego napravite najjednostavniji test. Na mobitelu stavite 1 minutu i brojite koliko ćete puta udahnuti u toj minuti. To je prvi test. Drugi test
Osvijestite koliko puta idete na veliku nuždu u jednom danu. Da li se to šta promijenilo u ovoj stresnoj situaciji? I koja je kvaliteta i frekvencija male nužde? Sve si to zapišite. Vjerujte mi, jako su to bitne informacije. Treća stvar koju bih htjela da se testirate je koliko puta u danu učinite nešto, nekakvu sitnicu ili vježbu koja djeluje na snaženje vašeg tijela, na snaženje vašeg organizma. Osvijestite i to. I četvrto, što je jako bitno, je koliko vi svojim stavom, emocijama i riječima doprinosite da energija u kojoj se sad nalazite u nekoj izolaciji bude pozitivna i dobra. To znači koliko puta u danu nešto kažete lijepo, zagrlite nekoga, djelujete sa nekim dobrim idejama. Znači, da li ste vi ti koji crpite i drenirate prostor u kojem se nalazite? Ili ste vi ti koji doprinosite dobroj energiji, pozitivi i nekakvom pokretanju dobroga? Dakle, to su četiri pitanja koja vas molim da dobro i istinito i naravno iskreno odgovorite sami sebi. A kroz par dana ću napraviti novi video na ovu temu i objasnit ću vam točno s obzirom na odgovore koja su optimalna rješenja za vas u ovakvim izoliranim uvjetima. Nadam se da sam vam pomogla. Držimo se. Idemo dalje.